Peče kuća je japanski izraz za chit chat ili brbljanje. 6 minuta i 40 sekundi prema međunarodnim pravilima imali su arhitekti, kazalištarci, dizajneri, konceptualni umjetnici da se u kinu Mosor predstave publici. Moći ćete saznat od kud mi, na primjer, novci koje sam uložio u prostor gdje sam ih zaradio, kojeg psa imam. Prva Peča kuća noć nastala je prije 7 godina u Japanu, a uspješno se održava u 265 gradova širom svijeta.